Opet mi treba vozačka dozvola. Opet? A šta vi sa onom Milan Žarković? Pa izgleda da je problem to što nije moja fotografija. Policiji je sumnjivo ako fotografija na vozačkoj ne liči na vozača. Ma znaš šta, namazani su pravo. Kako neće biti namazani, pa Žarković nije imao 40 kila s krevetom i organom zajedno. Vidi, tebe imaš 100, garant. 120. Eto, vidiš. Vidiš ti kako ti meni zadaču sad daješ. Ja sad moram naći nekog rahmetlju tvojih gabarita, te velike teleće i glave, mislim. Ma to je najmanje 200. Ma nije nikakav bolan problem. Daću ti pare. My job is hanging in the air. Ama nema ništa ba džaba, nema ništa džaba, daćeš 200 i gotovo. Ma jok bolan, posao mi visi u zraku, kontaž. A to, tako reci. Bolje, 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 bolje,